Luka Ploče i Questu savjetovanje u kojem je direktor gospodin Ante Ramljak, zaposleni su neki drugi ljudi i nikakve formalno pravne veze nema sa Questus Investom. I nakon što ja pojasnim da ne znam zašto su zvali mene kao jedino u nekakvom idealnom dijelu 17%-tnog manjinskog dioničara u Questu savjetovanju, i pitam, od kada se manjinske dioničare zove za probleme koje ima neko društvo, a ne zove se direktora i onoga koji su odgovorni za te odluke. Napušta se ta tema, počinje nekakav općenit razgovor o ovim našim stvarima i ne dulje od 5 minuta, koje je trajao, u čemu nismo uopće uspjeli dotaknuti ništa od toga, na prvu rečenicu, jednu benignu moju, u smislu da mi kao društvo za upravljanje moramo brinuti o interesima dioničara, gospodin Samodol gubi živce, ustaje od stola, počinje vikati, ja sad neću njega ovdje oponašati, ali vjerujte mi na riječ, a bilo je i 8 svjedoka, to urlanje u jednom krešendu ide sve dalje i dalje. Svi ljudi tamo, naravno, uključujući meni, ne znamo što bi napravili u takvoj situaciji. Na moje jedno pitanje, on govori da ne može niko na njega utjecati, da ovo, da ono. Ja pitam što, pa čak ni ministarstvo financija, ministar financija. I tada, i sad, ovo je najvažnije što ću reći. Tada čovjek potpuno gubi živce. Uz još pojačano urlanje govori, e sad ćeš vidjeti što će ti se dogoditi. E, do sada sam još mislio drugačije. E, a sad ćeš vidjeti što će biti. To je sve uz urlanje. Zatim dolazi psovanje meni Boga, treskanje vratima i izlazak iz dvorane.